Izborni dan u gradu Mostaru protekao je mirno s izuzetkom incidenta u kojem je napadnut predsjednik biračkog odbora u naselju Humi na sjeveru grada. Građani su također prijavili veći broj osoba koje više nisu među živima, a njihova imena se još uvijek nalaze na biračkim spiskovima. Problemi nisu zabilježeni ni nakon zatvaranja birališta i prebrojavanja glasova, a na prve rezultate s izuzetkom onih za predsjedništvo Bosne i Hercegovine koji su poznati, još uvijek se čeka i u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Izlaznost u Mostaru iznosila je 50%, a približni procenti zabilježeni su i u drugim gradovima i općinama ovog kantona. Građani očekuju boljitak nakon jučerašnjih izbora, a u nastavku slušamo šta smo danas zabilježili na ulicama Mostara. Pa mislim da se ništa drastično neće promijeniti, da će većina stvari ostati isto, eto, nadati se barem nekim sitnim pomacima koji će nam biti podstrek za budućnost. Pa mi svi imamo neki entuzijazam da bi nešto moglo bolje da krene, međutim odgovor samo zna vjetar, ne znamo ništa, jer je sve to baš tako da ne može čovjek točno da kaže ništa određeno. Nadamo se. To bi bio moj odgovor. Nadam se, a sve ostalo je stvar u rukama tih svjetskih moćnika i te naše politike. Ja mislim da je Bećirević i Komšić da će ići na bolje, a ova treća ne znam kako će ona reagovati, na koju stranu ne znam. Što se tiče ostalih nivoa vlasti, očekujete li da će biti bolje? Pa eto, ne znam, još ne znam koji su još tu izvučeni onaj da to onaj vode Bezetine. A ova dvojica, ja mislim da će oni najviše povući da bi mogla Bosna i Hercegovina onaj krenut u bolje. Projekcije rezultata i stranaka, dakle, mogle bi biti objelodanjene možda već i tokom današnjeg dana, kao i eventualni dalji planovi kada je riječ o budućim koaliranjima. Ipak, na konkretne korake će se morati čekati još neko vrijeme. Toliko za sad iz Mostara.